Hvalite Boga u svetištu njegovu. Emisija o liturgijskoj glazbi. Uređuje i vodi fra Zvonimir Pavičić. Hvaljen Isus i Marija. Poštovani slušatelji, pozdravljamo vas iz studija radio postaje Mir Međugorje, u kojem započinjemo novu emisiju o liturgijskoj glazbi. Do sada smo govorili o vremenu korizme iz liturgijskoga vida, o strukturi toga vremena, te o tematikama korizme i o pobožnostima koje su karakteristične za ovo vrijeme. Budući da s našim emisijama moramo ići unaprijed, danas ćemo nešto govoriti o onom trećem dijelu korizme, odnosno o njegovom samom početku, a to je šesta korizmena nedjelja ili nedjelja muke Gospodnje, u narodu poznata pod nazivom Cvjetnica. Na Cvjetnicu se crkva spominje ulaska Krista Gospodina u Jeruzalem da dovrši svoje vazmeno tajstvo. Zato se u svim misama vrši spomen toga Gospodnjeg ulaska, prije glavne mise ophodom ili svečanim ulazom, a prije drugih misa običnim ulazom. Svečani ulaz, ali ne ophod, može se ponoviti i prije koje druge mise koja se obično slavi s velikim sudjelovanjem naroda. Dakle, na onoj misi na kojoj sudjeluje velik broj vjernika, kod nas su to obično takozvane pučke mise, crkva ophodom i svečanim ulazom vrši spomen na Gospodnji ulazak u Jeruzalem. Što se tiče vršenja tog spomena, imamo zadana tri oblika na koja se može izvršiti taj spomen. To su ophod, svečani ulaz i obični ulaz. Što se tiče prvog oblika koji u sebi sadrži ophod s grančicama, za tu se priliku narod skupi u manjoj crkvi ili na nekom drugom mjestu, izvan one crkve u koju se ide ophodom. Vjernici na to mjesto dolaze s maslinovim, palminim ili nekim drugim grančicama. Kad se iskupi sav narod i kad pristupe svećenici, onda se pjeva antifona na gregorijanski ili neki drugi napjev, Hosana Davidovu sinu, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Izraelov kralju, Hosana u visini. Ova antifona s odgovarajućim psalmom nalazi se pod brojem 468 u liturgijskoj pjesmarici Pjevajte Gospodu pjesmu novu. Nju prati psalam 118. Zahvaljujte Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Složite povorku s grančicama u ruci sve do rogova žrtvenika. I taj se psalam pjeva na izmjence s antifonom Hosana Davidovu sinu. Dobro je da se ova antifona s psalmom nauči i da se upravo ona pjeva, a ne neka druga pjesma. Jer ova antifona dolazi samo na ovom mjestu u ovome obredu. Stoga i pjevanje te antifone govori o posebnosti obreda, ali i o našoj pripravnosti za taj događaj, ali i za ono što slijedi. Moramo svojim pjesmama pratiti ono što se slavi. Podrazumijeva se svakako da je zbor okupljen sa svećenicima i s narodom na tom mjestu gdje se blagoslivljaju grančice, zatim čita evanđelje, te se kreće u ophod prema crkvi u kojoj će se slaviti Euharistija s čitanjem muke Gospodinove. Nakon otpjevane antifone Hosana Davidovu sinu, slijedi blagoslov grančica te navještaj evanđelja o ulasku Gospodnjem u Jeruzalem. Ovdje je dobro napomenuti kako su u obredniku donesena različita čitanja za tri različita ciklusa A, B, C, odnosno za svaku godinu je predloženo drugo evanđelje. U godini A se čita evanđelje po Mateju, u godini B, u kojoj se trenutno nalazimo, predloženi su izvještaji evanđelista Marka i Ivana, a u godini C dolazi evanđelje po Luki. Nakon evanđelja, svećenik može održati prigodnu i kratku homiliju, nakon koje on ili neki drugi službenik pozove narod u ophod prema crkvi. Benedictus tui veni,
Quoniam in seculum misericordia eius. Hosanna filio Davidi, benedictus qui venit in nomine Domini. Rex quoniam in seculum misericordia eius. Hosanna filio Davidi, benedictus qui venit in nomine Domini. Rex U ophodu zbor ide zajedno s vjernicima iza svećenika i ostalih službenika s grančicama u ruci i pjevajući prigodne pjesme. U obredniku su donesene pjesme koje bi se trebale pjevati za vrijeme ophoda. Prva među njima je, većini vjernika najpoznatija, antifona Židovska su djeca s granama maslina u ruci došla u susret Gospodinu i klicala u sav glas Hosana u visini. Antifona je to koja se pjeva na izmjence s psalmom 24. Gospodnja je zemlja i sve na njoj. Podignite vrata nadratnike svoje, dižite se dveri vječne da uniđe kralj slave. Tko je taj kralj slave? Gospodin nad vojskama, on je kralj slave. Ova se antifona također nalazi u već spomenutoj pjesmarici pod brojem 469. Inače, sve ostale pjesme koje ćemo spomenuti nalaze se u istoj pjesmarici u kojoj od broja 468. možemo naći sve pjesme koje se pjevaju u liturgiji Cvjetnice, a odnose se na zbor. Druga antifona je slična prvoj, a glasi: Židovska su djeca prostirala haljine svoje po putu i klicala govoreći: Hosana Davidovu sinu, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodina. Ona se pjeva na izmjence s psalmom 47. Narodi svi plješćite rukama, kličite Bogu glasom radosnim. Zatim je u obredniku predložen himan Kristu kralju: Slava, čast i hvala ti spasitelju kralju Kriste, kom Hosana klicahu mala usta djece čiste. Kad ophod dođe pred vrata crkve i kad procesija počne ulaziti u crkvu, pjeva se pripjev Kad je ono Gospodin ulazio u sveti grad, ili neka druga pjesma koja govori o ulasku Gospodnjem u Jeruzalem. Kod nas se obično pjeva pjesma Dan nam svečan osvanu. Kad svećenik dođe do oltara, iskaže mu počast i ako je zgodno okadi ga. Zatim ode k sjedalu te zaključi ophod zbornom molitvom, nakon koje slijedi služba riječi. Dakle, kad na Cvjetnicu imamo svećani ophod, onda nema uobičajenog pozdrava vjernika i pokajničkog čina, budući da je sve to sadržano u obredima ophoda. Ophod se zaključi zbornom molitvom, nakon koje slijede čitanja. Dobro je ovdje razlučiti kako čitanja na Cvjetnicu govore o Kristovoj muci i smrti. Zato se zove ta nedjelja Nedjelja muke Gospodnje. Ophod je dakle govorio o ulasku u Jeruzalem, a služba riječi u Euharistiji govori o muci Gospodnjoj. Potrebno je reći kako postoje uz ophod još i svečani te obični ulaz na Cvjetnicu. Rekli smo već kako se ophod vrši samo na jednoj misiji, to na onoj na kojoj sudjeluje najviše vjernika.
no i na ostalim misama ima blagoslov grančica i spomen na Gospodinov ulazak u Jeruzalem. Tamo gdje nije moguće organizirati ophod, čini se onda svečani ulaz u crkvu. On se čini tako da se vjernici skupe ispred vrata crkve, izvan svetišta, tamo gdje većina vjernika može pratiti obred. Kad se okupe svećenici i narod, zbor pjeva antifonu Hosana Davidovu sinu, kao i kod ophoda. Nakon blagoslova grančica i navještaja evanđelja o Gospodinovom ulasku u Jeruzalem, procesija krene ulaziti u crkvu, a zbor za to vrijeme pjeva antifonu kad je ono Gospodin ulazio u sveti grad ili neku drugu pjesmu koja govori o njegovom ulasku u Jeruzalem. Svećenik, kad dođe do oltara i iskaže mu počast, ode k sjedalu te zbornom molitvom zaključi uvodne obrede. Zatim slijedi misa kao i obično službom riječi. Postoji još jedan oblik, a to je običan ulaz. On se vrši na svim ostalim misama te nedjelje kad ne postoji svečani ulaz. Zbor pjeva ulaznu antifonu koja je predložena ili neku drugu pjesmu koja govori o Gospodinovom ulasku u Jeruzalem, a misa se slavi kao i obično. Kod govora o cvjetnici, dobro je naglasiti kako čitanju, odnosno pjevanju muke, ne treba davati dramski ugođaj. Liturgijske instrukcije predlažu da muku pjevaju samo tri pjevača. Jedan da pjeva ono što se odnosi na evanđelista, odnosno na narativne dijelove, drugi da pjeva Isusove riječi, a treći sve ostale likove koji se pojavljuju u muci, kao na primjer Pilat, sluškinja, veliki svećenik, Petar ili razbojnik. Ova napomena se donosi upravo zbog toga kako se muka ne bi shvatila kao neki dramski uradak, nego kao navještaj evanđelja, Božje riječi, kroz koju nam progovara sam Krist. Također je dobro naglasiti kako se u godini B u kojoj se nalazimo navješta muka kako nam je donosi evanđelist Marko. Poštovani slušatelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Pozdravljamo vas u nadi da smo zajedno i sljedećega petka. S vama su danas bili Ante Jerković i fra Zvonimir Pavičić. Ostanite i dalje uz program Radio Postaje Mir Međugorje.